Probav dugo i zadivljen stado pred kapijem Mostara. Ugleda minareta kao glasove molitava i most na vodi kao mjesec na nebu. Ako tražiš vodu života, traži je u nauci i spoznaji. Svaki onaj koji popije samo jednu kap, postići će vječni život. Spasit će se tajne neznanja i dospiće u ruke dobrih vodiča. Biće drug Hidru i dobit će novi život. Zapisao je ove stihove čuveni pjesnik ovog grada, Fevzi Mostarac. Zato ćemo se mi kroz ovaj kratki film zaputiti s lokacijama i ulicama Mostara, te osluhnuti stihove ljudi koji su ovaj grad oduvijek činili prepoznatljivim po učenosti i znanju. Kroz temu bosanski jezik, moj svijet, moja svijest, pokazat ćemo, bar na trenutak, da je Mostar naš svijet biti sanja, grad i našeg stjecanja znanja, ali i da je naša svijest o velikanima ovoga grada itekako budna i da velikane Fera ponikle u Mostaru učimo i čuvamo. Mostarski dućani, još su ljepši mladi Bazerđani, još su ljepši mladi Bazerđani. Svaki je vugao Mostara punja krasnih djevojaka. Nije čudo ako ima mnogo zaljubljenih u Mostaru. Zrak mi je ugledan, a vodi izvor Salsabil, danjskog grada. Mostarska planina i polje daju mnog privat. Njemu ravna i na svijetu niko nije vidio. Koliko se događaja odživi u svakom lijepom cvršaku Mostara. Koga posjeti, ostaje u njemu i ne želi izaći. Ovaj pjesnik je bio manjski savrani pjesnika Derviš Paše Bajezida. Kada bi pjesmu Derviš Dragić Snarac, ispjevao je 1630. 31. godine i ona sadrži 257 dni. Ona je bila paralela nazira pjesme Kadvel en Ustariš, Dervis Paše Bajester. Zašto se Stas Mostarskog Gusta pogrbio? Možda se i on zaljubio u neku dragu kamenog srca. Što je most jednog, je li mahana? Što bi bilo kad bi imao dva oka? Jer zaljubljeni na svijetu uvijek imaju jednog. Ne bi mu suze iz očiju dan noć tekle. Međutim, rastanak, ako ga ima, snaša je. Budući da mu je glava na nebu, a noga na zemlji, nije čudo što mu je jedan kraj na istoku, a drugi na zapadu. Svaki mramor dao je zemljenoj površini sjaj. Jednom njegovom oku dao je sjaj nebeski mliječni put. Ovako visok luk ne vidio po svijetu. Iako vanštinom izgleda kao duga. Kao da je svezao srebrni luk sredinom tekuće vode. Dvije kule izgledaju kao dvije kanđa. Jedna voda ispod njega, druga iznad njega teče. Kakvo je ovo čudo? Most, iznad njega voda, ispod njega voda. Hvala Allahu, dan noć nam je omogućen prelazak. Gdje se na svijetu nalazi ovako privlačno mjesto? Tako je visok da ti cijel svijet pokazuje. Zato su mu dali ime Kompas svijeta. Pjesnik Mostara Mihmet Međazi Jasanija živio je u Mostaru krajem 16. i početkom 17. stoljeća. U svojim pjesmama volio je da upotrebljava neobičajne metafore, te zbog toga sebi uzeo pseudonim Međazi, metaforički. Opis Mostarskog mosta od Međazije pjesma je u kojoj opisao ljepote simbola ovoga grada, nadaleko poznatog starog mosta. Pjesnik Međazija umro je 1610. godine u Mostaru. A u ulici Karadžić
to svega, sa noćnim mirom i bez njega. Miris dunja čeka pred vratima i srce mi se otima. A u kulici Karađoz bega, sa noćnim mirom i bez njega. Miris dunja čeka pred vratima i srce mi se otima. Tarih za Karađozbegovu džamiju. Rat ili svegled satrap, ili jesen od rita poružne i svjetlost. Nebo zemlji zgade, ti kamena leptiško procvali badem. Žedna plavog bezna, puzavica sita. Sunce ko dan sudnji skine sve do gola. Čempres što te rastom ljubomore prati, tad kada je bio slijep od iskonati, žagri ute novu, a njeg nema pola. Što mu sniva svjetlost, mjesec vidi, ti kad pustiš da ti tinja u krijesnici tijela. U krošnje košćela bura pusti bika i stabla im škripe, ti mirna i bijela. Umrem iz korijena vijekova iz lista, i budem ti čempres, a ti stojiš ista. Skender Kulenović bio jedan od najznamenitijih bošnjačkih pisaca 20. stoljeća. Književnik koji se okušao u svim formama i žanrovima. Od soneta i poema, preko eseja i putopisa, do drame, pripovijetke i romana. I u svakoj od tih formi ostavio je neporecivo svjedočanstvo o veličini svog talenta. Jedan dio svog života proveo je u Mostaru, gradu koji mu je bio inspiracija za neka nova njegova djela. Ostavio je prelijepe zapise, tarihe o znamenitostima Mostara, Karađozbegovoj džamiji i Starom mostu. Večeras u meni Neretva neka razbija ogromna brda daleka. Gazel u Mostaru. Ko bi mogao opjevati redom sve ljepote divnoga Mostara? Da se čudiš srce što ga ljubim sa ljubavlju sinov svoga žara. O, ne ima na ovom svijetu, ako nema sred bajnoga raja, bistre vode i svježega zraka, što čovjeka sa zdravljem opaja. Koga gleda, život mu se mladi, a duša mu u nasladi pliva. Svaki kraj mu i svako mjestašce zadivljene oči podraživa. S voćem, vodom i ostalim miljem, on je druga Sirija na svijetu. E, bi rekao da je rajska bašća koga vidi u majskome cvijetu. S dvije kule velika ćuprija pružila se preko rijeke Čarne, te sa svojim velebnim bukom pričinja se poput duge Čarne. Cio svijet da obiđeš redom, ne bi našao onakova svijeta. On je majdan darovitih ljudi, šeher Mostar, uresi svijeta. To je gnjezdo slavnijeg junaka i na peru i na bojnom maču. Ko odvazda i sada iz njega, iz dana na dan velikani skaču. Neka šute indijske papige, neka svoje nakazuju glase. O, dervišu, ti si danas slavuj koji pjeva svog Mostara krase. Najpoznatiji mostarski pjesnik iz 16. i početka 17. stoljeća, derviš paša Bajezid Begić, napisao je jednu od najljepših pjesama o Mostaru. To je, po ocjeni mnogih, najljepša pjesma ispjevana jednom gradu. Derviš paša Bajezid Begić udahnuo je bilo ovom gradu, bivajući njegov vakif, ali i čuvajući ovaj grad u svojoj poeziji. U Mostaru su, pored već spomenutih pjesnika, u ovom videu pisali mnogi pjesnici svojim stihovima pozivali putnika, namjernika, da se zagleda u ljepote ovog nadaleko čudnog grada. Među njima je bio i Hamza Huma, Mostarac, jedan od najvećih pjesnika ovog podneblja. On je za svoje obimno knjiženo djelo nagrađen više puta. U svom rodnom gradu i rastanku s njim pisao je u svojoj pjesmi Oproštaj s Mostarom. Drugovi Majiv, probdjeli noći ili dana,
Ovi su jesenji dani, posljednji osmjesi neba. Tužnu baladu pjeva nadošla Neretva sa strana. Posljednji jesenji dani, koro bijelog hljeba. Djevojko, dunjo moja, djevojko dunja rana. Pozni jesenji dani, bistri, zlatni džerdani. Smiju se nad našim gradom. Kroz njih galebi kuže, jesi li tužan, kuže, skoro će tmurni dani. Ja idem u tuđe zemlje gdje cvatu gorke ruže, jer ovdje hljeba nema, a snovi pokupani. Da god da krenete i koliko god da putujete, povratak svom rodnom gradu, svojoj domovini je nešto najljepše što čovjek može doživjeti u svom životu. Ostanak tu gdje si rođen i gdje si učinio svoje prve korake, časna je zadaća svih onih koji vole ovu zemlju i koji joj svojim znanjem, trudom i zalaganjem mogu budućnost učiniti ljepšom i boljom. Poručuju to i stihovi jednog od najvećih pjesnika našeg grada i domovine, Alekse Šantića, koji je zapisao u pjesmi Ostajte ovdje, a koji su najljepša poruka za kraj ovog putešestvija sa pjesnicima Mostara. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba. Neće vas grijat ko što ovo grije. Grki su tamo zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije. Od svoje majke ko će naći bolju, a majka vaša zemlja vam je ova. Bacite pogled po kršu i polju, svuda su groblja vaših pradjedova. Za ovu zemlju oni bijehu divi, uzori svijetli što je braniti znaše. U ovoj zemlji ostanite i vi i za nju dajte vrelu krvi vaše. Ko pusta grana kad jesenja krila, trgnu joj lisje i pokose ledom. Bez vas bi majka domovinu bila, a majka plače za svojim čedom. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba. Neće vas grijat ko što ovo grije. Grki su tamo, zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nema.